Zanimljivo je, braćo i sestre, da je u prvoj suri spomenut takvaluk, a i u zadnjem ajetu Kur'ana koji je objavljen, spomenut je takvaluk. I možda evo za večeras da završimo sa tim ajetom nekako odzvanja u dušama. I to je posljednji ajet koji je objavljen Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. To su riječi gospodara, وَتَّقُوا يَوْمَنْ تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. Budite svjesni onoga dana kada se vraćate svome gospodaru. Prva poruka Kur'ana je da budemo od onih koji uče, ali najveće je znanje najprije uče. Uče o stvoritelju svih svjetova. Uče o Allahu, uče o poslaniku, uče o vrijednostima. Jer kakve ti vrijednosti od doktora koji uzima mito? Kakve ti vrijednosti? Čeka da mu se dadne mito da operiše ženu koja nema nikoga, a leži mu u bolnicu 7 dana. Kakve ti koristi od imama koji se Allaha ne boji? Koji ne gleda da ispuni svoje manete. Kakve je ti korist od zidara koji zida kuću, a ne zida je koda je sebi zida, jer je svjestan Allaha Đelešanu. Šta znači imati znanje, imati vještine, ako nemaš vrijednosti, ako nemaš znanja o Allahu, ako nemaš svijesti o prolaznosti. I zato je posljednji ajet koji je objavljen i nekako ga u ovim noćima pokušajte oživjeti u sebi. Ajet traži, nas Kur'an doziva, وَتَّقُوا يَوْمَنْ تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. Budite svjesni dana kada se vraćate Allahu. Taj dan je siguran. I kada gledate šeitana, od Adem a.s. do danas on radi posao svoj, pogani posao. Znate koliko ima iskustva? 1000 godina iskustva. Nema insana da mu ne zna priče. I onom je sa Ahmedijom, i onom je bez Ahmedije, i onom je ko je ljekar, i onom je ko je automehaničar, i onoj majci koja misli na salametu sam, i onom je ocu koji misli, nema insana da mu šeitan ne može prići. A znate šta? Ne može prići onome koje je svjestan Allaha. On se svišću tjera iz mog i tvoga života. I nije šala. Pogledaj koliko je on, i nama je Allah zato dao Ramazan, koliko je on, da kažemo, vješt u svome zlu, da je ljude ubijedio da se ne vraćaju Allahu. A najizvjesnija činjenica u ljudskom životu je da je ljudski život prolazan. I zato kad hodate zapadnim zemljama vidite da su sva mezarja sakrivena. Jer moraš ići u tržnije centre da trošiš. Ne treba se sjećati da ćeš nekad biti pitan za ono što si potroši. A kod nas malo ti, meni je i žao i drago, malo naiđem na mezarje, znam insana. Ili sam ga spustio u mezar, ili sam bio na mezaru. Ili u Sarajevu, ili po čitavoj Bosni. Hodam, svaki put me mezar je podsjeti na ono ejame ma'dudat, određeni broj dana.